poštovani gledatelji, vi pratite Radio TV PFOS. Danas je s nama, pa usuđujem se reći, jedan od vodećih stručnjaka u svinjogojstvu na našim prostorima, ujedno i naš uvaženi docent Poljoprivrednog fakulteta, dr. Vladimir Margeta. Dobar dan. Dobar dan vama i svim slušateljima i gledateljima Radio TV PFOS-a. Danas ćemo sa profesorom razgovarati o ekološkom uzgoju svinja. Pa profesore, možete nam za početak reći koji su to glavne karakteristike ekološkog uzgoja svinja i da li se takva proizvodnja prakticira kod nas u Hrvatskoj? Pa glavne karakteristike ekološkog uzgoja svinja su da se svinje drže u uvjetima koji su, možemo to slobodno reći, dijametralno suprotni od takozvanom konvencionalnom uzgoju. Znači, tu se prvenstveno misli na uzgoj na otvorenom, na ispustima, na pašnjacima, u nekim jednostavnim objektima. I ono što je posebno bitno kod ekološke proizvodnje svinja, to je da se svinje hrane hranom koja je proizvedena na ekološki način. Upravo i ovo što sam naveo ukazuje na to da nije jednostavno proizvoditi ekološki svinje i zbog toga je sama ekološka proizvodnja svinja u Hrvatskoj još uvijek u povojima i vrlo malo se prakticira. Ono što se puno više prakticira, to je takozvani ekstenzivni uzgoj, gdje se svinje drže u uvjetima kao u ekološkom, međutim hrane se hranom koja je proizvedena više ili manje na konvencionalni način. Možete nam reći onda, zasigurno postoje nekakvi ograničavajući čimbenici širenja jedne takve proizvodnje? Pa, dosta je tih ograničavajućih čimbenika, iako postoje neke prednosti kad govorimo o našoj zemlji. Međutim, ograničavajući čimbenici su upravo ta proizvodna površina. Dakle, mi smo jedna zemlja koja stremi ka nekoj intenzifikaciji poljoprivrede, dosta pašnjačkih površina koje smo nekada imali smo izgubili, tako da su površine ograničene za takav uzgoj. S druge strane, svinje su, možemo reći pod navodnicima, istjerane iz šuma, gdje su nekad se tjerali i držali, tako da je danas glavni i ograničavajući čimbenik je upravo površina koje se one mogu držati. Druga ograničavajući čimbenik koji danas kod nas još nije razvijen, to je tržište. Dakle, vi da biste prodali svinju koja je ekološki uzgojena, vi bi trebali imati jedno tržište koje ima puno bolju platežnu moć nego što je danas tržište u Hrvatskoj. Vi ste svjedoci svaki dan na televiziji, na reklama vidite da se svinjsko meso i svinjetina prodaje po vrlo niskim cijenama. Možemo reći da je to na povijesnom minimumu. Upravo zbog toga što je platežna moć ljudi koji su uslijed ove krize od mnogi ostali bez posla ili su smanjena primanja, oni nisu više u stanju kupovati skupu i kvalitetnu hranu, a ekološka svinjetina spada upravo u takvu kvalitetnu i skupu hranu. Međutim, budući da smo članice Europske unije već nekih 2,5 godine, pred nama je tržište od nekih 500 milijuna ljudi gdje postoji itekako skupina građana koja ima i dobru platežnu moć, ali još što je puno bitnije u ovoj priči da su oni svjesni vrijednosti ekološki proizvedene hrane, svinjetine, i oni su spremni platiti dodatnu vrijednost i visoku cijenu za jedan takav proizvod. Prema tome, ako se netko odluči, netko proizvodi danas u Hrvatskoj ekološku svinjetinu, on je usredotočen, baziran na tržište izvan Hrvatske. Dakle, pred nama je svjetla budućnost. Pa, gledajte, uvijek je u svako vrijeme budućnost bi trebala biti svjetla i tako se trebamo ponašati. Međutim, evo, mi već 25 godina govorimo o svjetloj budućnosti i izgleda idemo samo sve niže i niže, bar što se svinjogojstva tiče. Ali definitivno postoje velike mogućnosti da ljudi trebaju shvatiti i ovu krizu i trenutno stanje u svinjogojstvu kao jednu šansu da probaju nešto drugo. Vidjeli smo da ovakvim načinom kako smo radili dosad i ono što danas radimo da to ne ide, da nismo konkurentni, da ne možemo proizvesti količine i stoga se trebamo okrenuti onome što je prednost Hrvatske cjelokupne poljoprivrede, tako i svinjogojstva, znači proizvodnja kvalitetnog proizvoda za kojim vapi jedno europsko tržište. Dakle, svjesni smo da je danas cijena ekološki proizvedene svinjetine, odnosno svinjetine proizvedene u nekakvom ekstenzivnom načinu držanja, viša od one proizvedene u intenzivnom načinu. Možete nam reći da li je to popraćeno s jedne strane i kvalitetom mesa? Postoji li nekakva bitna razlika između kvalitete ili je to do... Itekako da postoji kvaliteta. Gledajte, postoje parametri kvalitete konkretno svinjskog mesa. Radi se o tome da dva najvažnija čimbenika u kvaliteti svinjskog mesa su dob tog mesa i tjelesna težina kada govorimo o svinji. Međutim, dob je tu ključna. Kad govorimo o ekološkom uzgoju svinja, onda su to uglavnom svinje koje se kolju ili prerađuju u dobi od nekih minimalno 1,5 godina.
Kad govorimo o intenzivnom svinjogojstvu i hibridnom programu koji se koristi u takvom svinjogojstvu, onda su vam svinje za klanje u dobi negdje oko 5 ili 6 mjeseci. Znači, to je jedna brza proizvodnja, jedan brzi porast mišćanog masnog tkiva koji onda itekako utječe na kvalitetu. To je meso puno vode, ono nema nekakvu tehnološku vrijednost i pogotovo preradbenu vrijednost. I vi teško da danas možete od jednog hibridnog tovljenika napraviti dobar slavonski kulen, šunku, kobasicu ili nešto. Međutim, od svinja koje su uzgojene na ekološki način ili na ekstenzivan način, vi dobijete meso koje je sazrelo na samoj svinji. Ono ima, znači, izuzetna kvalitativna i tehnološka svojstva i izuzetno je pogodno za preradu u tradicionalne proizvode koji imaju dodanu vrijednost. Dakle, upravo je tu razlika. Proizvodni parametri u ekološkoj ekstenzivnoj proizvodnji su niži nego intenzivno. Međutim, oni se nadoknađuju upravo kroz tu kvalitetu i niti jedna svinja u intenzivnom uzgoju po svojoj kvaliteti ne može konkurirati svinji proizvedenoj u ekstenzivnom i ekološkom uzgoju. Hvala, profesore. Kako se, znači, u ekstenzivnom uvjetu držanja svinja, načinu držanja svinja, svinje se pretežito drže na otvorenom prostoru i zabranjena je uporaba antibiotika, kemoterapeutika raznih. Pa možete nam onda reći, zapravo za taj uzgoj ne postoje, nisu sve pasmine prikladne. Koje su onda pasmine najprikladnije za jedan takav uzgoj? Gledajte, budući da se radi o uvjetima držanja koji su vani, gdje imate puno više tih takozvanih ekoloških ili paragenijskih čimbenika, jasno je da to moraju biti pasmine koje su otpornije. Mi danas imamo situaciju u intenzivnom svinjogojstvu da je zbog selekcije na visoke proizvodne rezultate došlo do slabljenja tih svojstava otpornosti i zdravlja svinja. Prema tome, svinje koje se drže u intenzivnim uvjetima moraju biti upravo zaštićeni tim što ste malo prije rekli. Kad govorimo o ekstenzivnom načinu držanja svinja, onda su tu prikladne prije svega autohtone pasmine, ali i neke pasmine koje smo mi do prije nekih 20 godina držali ovdje, koje su bile dominantne. Tu prije svega mislim na švedskog Landrasa i na velikog Yorkshira. Danas je, kad govorimo o hrvatskim uvjetima, najprikladnija za ekstenzivan i ekološki uzgoj upravo naša autohtona pasmina crnoslavonska svinja. Ona je na kraju krajeva i crna zbog toga što je stvorena da se drži vani, jer ta njena crna boja ima zaštitnu funkciju od vanjskih utjecaja, znači od sunca i zimi od velikih hladnoća. Prema tome, jedna idealna svinja koja je stvorena upravo da se drži na taj način, budući da je u to vrijeme kad je ona nastala, znači u drugoj polovici 19. stoljeća, pretežno stočarstvo u Slavoniji bilo bazirano na uzgoju na pašnjacima, dakle na vanjskim površinama. Prema tome, danas kada govorimo o ekstenzivnom, o ekološkom svinjogojstvu, onda je crna slavonska svinja ili naša fajferica broj 1 i možemo reći idealna, za mene osobno najbolja svinja na svijetu upravo zbog tih svojih svojstava, a da ne govorimo o kvaliteti mesa u kojoj ne može parirati niti jedna druga svinja danas, pa možemo slobodno reći i na svijetu. A recite nam nešto o samom smještaju, znači po čemu bi se on trebao razlikovati od smještaja u intenzivnoj proizvodnji svinja? Pa gledajte, problem nas ljudi ili naše generacije što smatra da prije nas nitko nije bio ni pametan, ni sposoban, ni vrijedan i nije znao ništa raditi. Kada govorimo o ekstenzivnom ili ekološkom uzgoju svinja, onda se tam samo treba vratiti malo unatrag, pogledati kako su naši stari, naši didovi, naše bake uzgajali te svinje. Dakle, 3 osnovna materijala kada govorimo o smještaju svinja, to su vam drvo, slama i cigla. Znači, materijali kojima Slavonija obiluje i kojima je uvijek bila bogata. Prema tome, za jedan jednostavan smještaj svinja koji je vrlo jeftin, ali vrlo udoban za svinje, dovoljno je da napravite jednu drvenu nastrešnicu koja će štititi tu svinju od nepovoljnih vremenskih uvjeta, tu mislim i na vjetrove, na hladnoću, kiše, ali i na sunce, i da ju nastirete sa steljom, znači slamom koju imamo u izobilju, i svinje više ništa drugo ne treba. Znači, kad govorimo o pojmu danas koji je u Europi vrlo dominantan i koji se želi dostići u svinjogojstvu, to je pojam sretne svinje ili happy pig. Naša crna slavonska svinja u našim uvjetima je to davno dostigla, prema tome samo trebamo nastaviti onako kako su naši radili. Znači, minimalna ulaganja, ali maksimalna dobit koju nam daju kroz tu svoju kvalitetu mesa i jeftinoću uzgoja. Dakle, najjednostavnije, najjeftinije, najbolje, zapravo najzdravije. Jasno, što više kompliciramo, što više gradimo, što više prisiljavamo svinju da ona bude sličnija nama, a ne svinji, mi u stvari njoj činimo naša. Hvala, profesore.
A možete nam reći onda, da li postoji nekakva bitna razlika u hranidbi? Dakle, koncentrat se dosta koristi naravno u intenzivnom sustavu, svinje, gleda se da svinje u što kraćem vremenu budu što veće. Jasno. Znači, upravo ste rekli to, dobro primijetili. Sastav obroka i količina u intenzivnom tovu svinja je takva da ona mora ispoljiti vrlo visoki genetski potencijal tih svinja za porast u tjelesnoj masi. Prema tome, mi danas očekujemo intenzivno svinjogojstvo da vam svinja u dobi od nekih 150 ili 170 dana dostigne 115 kg. Prema tome, da bi to ostvarilo, ona mora jesti jako puno i mora imati obrok koji je itekako izbalansiran, koji je vrlo kvalitetan što se tiče bjelančevinastih i energetskih komponenti, ali i ono što ste napomenuli, znači u tom obroku treba biti i tih dodataka vitaminsko-aminokiselinskih, zatim antibiotika raznih koji će ujedno takav visoki prirast tjelesne mase zaštititi od utjecaja, budući da je, kao što smo rekli, oslabljena otpornost tih svinja i puno je veća osjetljivost na bolesti. Kad govorimo o ekološkom ili ekstenzivnom uzgoju, tu vam svinje rastu otprilike 1,5 do 2 godine. Znači starost svinja pri klanju je negdje otprilike 2 godine u prosjeku. Samim tim on govori da je jedan to lagani porast, možemo tako slobodno reći prirodni, jer to u intenzivnom svinjogojstvu je neprirodna pojava. Znači vi forsirate svinju da raste iznad njenih mogućnosti. Dok se kod ekstenzivnog i ekološkog uzgoja prate te fiziološke i biološke potrebe svinja za porastom, obroci su puno jednostavniji, temelje se na žitaricama, na zrnu žitarica i na zelenoj masi, koje kod nas ima puno. Znači govorimo o zelenoj lucerni, o bundevama, o kukuruzu u zrnu, ječmu u zrnu, s tim da treba naglasiti da, budući da se svinje drže u vani, vi ne morate tretirati svinje dodavati im željezo koje je jako bitno u intenzivnom svinjogojstvu, budući da svinja kroz rovanje u zemlji nalazi sve potrebne mikroelemente, čak i neke životinjice koje daju proteine i na taj način jača i svoju otpornost, ali i to zdravstveno stanje. Prema tome, obroci su vrlo jednostavni, puno jeftiniji i puno manje utječu na cjelokupni zdravstveni i opći status svinje, nego što je to kod intenzivnog svinjogojstva. Prema tome, sama ta priča koju sam sad ispričao vam ukazuje koliko je puno bolje, jednostavnije, a i za čovjeka, ali pogotovo za svinju, da se drži na jedan takav način. Da, u prirodnim uvjetima, jasno, njoj svojstveno. U redu, profesore, i možete nam za kraj reći kakvo je ukupno stanje u Republici Hrvatskoj što se tiče svinjogojstva? Pa mi smo, već sam napomenuo jedan pojam, a to je povijesni minimum. Dakle, nikada u Hrvatskoj nije bilo toliko malo svinje, toliko niska proizvodnja kao danas. To je upravo posljedica toga što smo mi prije nekih 15 godina odlučili biti netko drugi, ne ono što jesmo. Odlučili smo proizvoditi svinje i kao što to proizvode Danci, Nizozemci u sjevernoj Njemačkoj ili Velikoj Britaniji, i prešli smo na te hibridne programe koji nisu svojstveni za naše uvjete, zbog prije svega tu mislim na klimatske uvjete. Naime, naša zemlja, pogotovo ovaj istočni dio, ima vrlo surove klimatske uvjete, mada se to možda nama ne čini, ali kad govorim surovi, onda govorim iz perspektive svinja. Naime, mi imamo ljeta koja znaju biti vruća i do 40 stupnjeva se zna popeti temperatura, a zimi može se spustiti i do -20. Znači, to je jedan temperaturni razmak od 60 ili 70 stupnjeva. Dok u zemljama sjeverozapadne Europe, gdje je razvijeno svinjogojstvo i gdje je taj hibridni program i nastao, kod njih su temperaturne razlike od 20 do 25 stupnjeva. Znači, oni ljeti nemaju više od 25 stupnjeva, a zime nemaju ispod 0. Svinja je životinja koja, kao što je poznato, nema žljezde znojnice. Znači, ona je vrlo osjetljiva na temperature i puno više odgovara niska nego visoka temperatura. U takvim klimatskim uvjetima, koji nisu njoj pod navodnicima optimalni, a znamo da je optimalna temperatura za svinju negdje između 15 i 18 stupnjeva Celzijevih, ona ne može ispoljiti svoj genetski potencijal. Prema tome, bez obzira koliko bila skupa farma koju mi ovdje napravimo, bez obzira koliko bila vrijedna i skupa svinja koju dovedemo u tu farmu, ona ne može kod nas postići rezultate kakve može postići na sjever. I prema tome, zbog jednog takvog razmišljanja i promišljanja i naših velikih sustava koji su krenuli u tu proizvodnju, uništena je... A to se kako veliki idu na štetu mali. Jasno, pa evo, gledajte, uništena je ta proizvodnja gdje se u jednom velikoj količini proizvodi meso koje je vrlo niske kvalitativne vrijednosti, ali onda je niske cijene.
i jedan proizvođač na selu, na obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu koji uloži u tu svinju i koji hrani godinu dana, koja je kvalitetom dominantna, on ne može postići cijenu koja je adekvatna njegovom proizvodu. Na taj način on propada. Nekada smo imali proizvodne sustave koji su bili vezani kooperanskim odnosima na ta obiteljska gospodarstva. Danas naši veliki sustavi nemaju kooperanata. Prema tome, razvojem velikih proizvodnih sustava, razvojem intenzivne svinjogojske proizvodnje, mi smo izgubili najveći dio svinja upravo na obiteljskim malim gospodarstvima koja su nekad bila temelj i koja bi trebala i dan danas biti temelj naše poljoprivredne proizvodnje, pogotovo stočarske i svinjogojske. Prema tome, kad govorimo o trenutnoj situaciji, mi danas proizvodimo negdje 40% svojih potreba za svinjskim mesom. To je nešto što je nedopustivo za zemlju koja je tradicionalno proizvođač svinja proteklih 150 godina, koja želi biti neovisna i hranidbeno samodostatna. Mi danas nismo u 50%, čak negdje i više, neki kažu od 3 obroka koje pojedemo dnevno, 2 su iz uvoza, samo 1 proizvodimo za sebe. Prema tome možda vam to najbolje opisuje situaciju u kojoj smo mi danas. Hvala lijepo, profesore. To bi bilo to što se tiče sad naše struke, a možete nam sad reći samo jednu poruku motivacije studentima? Dragi studenti, učite, u znanju je moć, ali učite i gledajte i slušajte od starijih, učite od onih koji imaju iskustva. Nekada ne piše sve u knjigama, poslušajte vaše roditelje, poslušajte vaše didove, poslušajte vaše bake. Oni su znali itekako kako se teško živi, ali kako se prehranjuje obitelj sa malo zemlje i sa malo životinja. Prema tome, dođite na fakultet, studirajte, usvojite znanje i onda ga primijenite. Nemojte da to znanje ostane u vama, raširite ga okolo, primijenite ga i svima će nam biti dobro zbog toga. Hvala lijepo, profesore. Još jednom se zahvaljujem što ste odvojili vaše vrijeme za nas. Dragi slušatelji i gledatelji, to bi bilo sve za danas. Pratili ste Radio TV PFOS. Doviđenja. Doviđenja.